opet nismo bili pravi. Nismo bili na toj razini na kojoj mi možemo biti i na kojoj smo, po mom mišljenju, cijeli tjedan na treninzima. Što se desi na utakmici, to što je trener rekao, da li je malo samopouzdanja što se fali u tom završnoj trećini. Jednostavno kao da nemamo rješenja u završnici. Prvo poluvrijeme smo bili po meni bolji, ali nismo stvarali dovoljno šansi i na kraju dobili smo ponovno gol iz prekida, što je opet stvar neke koncentracije u 16 metara i drugo poluvrijeme smo neke šanse čak i imali, nismo realizirali, eto taj penal na kraju smo izvukli bod. Rezultatski ok, s obzirom da smo gubili dobar dio utakmice je dobro, ali mislim da možemo i moramo bolje. Mislim da sam ja prije svega imao 2-3 šanse koje sam morao bolje riješiti i lakše bi završili utakmicu. Ne, nisam, eto, u najboljoj namjeri nisam, ali fizički se dobro osjećam. Tako i igrački se dobro osjećam, dobro, većinu dečki poznajem je i od prije, tako da baš sam se dobro uklopio što se toga tiče. Mislim da još malo fali samo da se osjetimo do kraja, mislim da ćemo s vremenom izgledati puno bolje.